A gledajte, to morate pitati ono koji je tu mjeru donio, ono kog je tu mjeru ukinuo. Ova vlada jasno je si dala obvezu da će sufinancirati dakle izgradnju novih dječjih vrtića. Znate dakle da je predškolski odgoj i obrazovanje u nadležnosti jedinica lokalne samouprave. U mandatu ove vlade dakle izgrađeno je upravo sufinanciranje što kroz nacionalno, što kroz europska sredstva, više od 500 vrtića. I dalje smatram, ne samo kao član vlade, nego i bivši lokalni čelnik, da je to jedna od najboljih demografskih mjera ukoliko naravno želite razvoj svoje lokalne sredine. No zašto vlada nije išla nekim svojim putem da na neki način to riješi na razini cijele države? Pa gledajte, vlada čini sve dakle da demografsku politiku kroz sve politike koje promišlja, osmišljava Središnji državni ured za demografiju i mlade budu dakle sveobuhvatne mjere za cjelokupnu Republiku Hrvatsku. Ova mjera koju ste spomenuli bila je dakle mjera koja je bila provedena samo na području grada Zagreba, grad Zagreb donio, grad Zagreb kao što možemo vidjeti dakle i ukinuo tu mjeru.